Sve ovo proizvedeno je u Hrvatskoj. Možda se i ne možemo mjeriti s vojnim industrijama velikih svjetskih sila, ali u poslovima u kojima se vrte milijarde dolara konkurirati možemo. U to se na jednom od prvih radnih zadataka uvjerio i novi ministar obrane. Božinovićevom pozivu odazvalo se 100-tinjak najjačih hrvatskih vojnih proizvođača. Nakon pohvala i opaska, ali ne na njihov račun. Javna je tajna da puno natječaja nikad nije realizirano i država mora potegnuti. Mi moramo naše proizvode bolje i jače prezentirati vani. Mi moramo vidjeti koji su potencijali, koje su mogućnosti, kako zaposliti hrvatsku industriju. Đuro Đaković zapošljava, a posljednjih nekoliko dana trpi zbog hrvatsko-finske istrage. Sumnje da je podmićivanjem došlo do kupnje Patrijnih oklopnjaka dočekali su Božinovića na početku mandata. On ne misli da će to naštetiti poslu. Imamo ozbiljne ambicije kad je u pitanju proizvodnja oklopnih transportera. Da je zaključenju milijunskog ugovora kumovala korupcija ne vjeruju ni u Slavonsko-brodskoj tvornici. Afera ih uvjeravaju nije omela. Borbeno oklopno vozilo doživljavamo kao jedno od budućih naših, jedno od glavnih osnovnih, pogotovo izvoznih proizvoda. Na svoju bi listu obistinili se optimistične prognoze srbijanskog ministra obrane Dragana Šutanovca mogli dodati modernizaciju 149 kuvajskih tenkova. Pobjedili susjedi na natječaju, vrlo je vjerojatno da možemo ozbiljno računati na posao. U Đuri Đakoviću, u čijim su se halama početkom 80-ih proizvodili dijelovi za tenkove koje je Kuvajt kupio od bivše Jugoslavije, od toga ne bježe, ali su oprezni. Otvoreni smo za sve, naravno, moguće kombinacije, pa i za tu ako do nje dođe. Ali još, kažem, trebamo sačekati da li će uopće takva pozicija biti realna. Uspjeh na svjetskom tržištu jamči i zaradu. Hrvatska vojna industrija prošle godine izvezla oko 667 milijuna kuna opreme i naoružanja. Mnogi smatraju, u recesiji možemo i više.